Srdačan pozdrav! Ovoga proljeća trebao se održati šesti Zagrebuk festival. Trebao, ali nije. Kao i većini događaja, na put mu je stala pandemija. A da je održan, tema bi mu bila tijelo. Koji pogodak? Nikad aktualnija. O tijelu nije baš uvijek lako govoriti, pogotovo o pitanjima intimnosti i seksualnosti, a upravo o tome razgovaramo s našom gošćom, doktoricom znanosti Tanjom Jurin, seksualnom psihoterapeutkinjom Socika za psihologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Na početku, kratki uvod u temu. Osnovni preduvjet za postizanje intimnosti i kvalitetnog seksualnog života najčešće jesu fizička bliskost i neposrednost. U razdoblju u kojem se od čitavog društva poradi zdravlja zahtjeva distanciranost, ljudi nisu lišeni svojih osnovnih potreba za intimnošću i seksom. Što je period izolacije i samoizolacije značio za većinu ljudi, od parova koji žive zajedno pa su doživjeli novi medeni mjesec ili pakao, do samaca kojima je postalo nemoguće u društvenom kontaktu pronaći partnere pa su se mnoge seksualne aktivnosti kao i razne druge morale preseliti online. Koliko su se počele mijenjati ili trajno promijenile seksualne navike ljudi? Što to znači za intimnost? Postajemo li svjesniji i osjetljiviji ili smo bliže tome da seksu pristupamo distancirano kao nečemu na ekranu, suštinski odvojenom od nas. Kako seksualno biće u nama reagira na dugotrajno stanje neizvjesnosti i straha u društvu, Postajemo li skloni i stupanju u rizične odnose ili pak zatvoreniji i tjeskobniji Postoje li već neka znanstvena istraživanja koja bi nam mogla ponešto reći o tom najintimnijem i najslobodnijem dijelu nas samih. Gospođo Jurin, dobar dan. Dobar dan. Evo, završila je zapravo izolacija, nekako smo progurali tu prvu fazu koja nas je zadesila, u kojoj bismo sada mi nekakvoj psihološkoj fazi bili. Jesmo li u nekoj fazi opuštanja ili smo u novoj fazi straha od onoga što nas tek očekuje na jesen? Pa, ja bih rekla da smo u jednoj fazi ponovne prilagodbe. I rekla bih jedno da smo se prilagođavali na karantenu odnosno na izolaciju. Prilagođavali smo se na situaciju nakon potresa i iza nas je puno prilagodbe. iako se čini da su vijesti dobre i da se prilagođavamo na nešto sada što nam je poznatije, opet se prilagođavamo ono što se voli posebno pričati a to je novo normalno. Novo normalno, novo da. normalno ja kažem vječno nenormalno. Zapravo riječ je o tome da se sad ponovno prilagođavamo. A mogla bi reći i ovo da su naši resursi zapravo je brigovi psihološki resursi. Kada cijelo vrijeme govorimo o nekakvom mentalnom zdravlju, naše psihološki resursi su negdje, ne bih rekla, potrošeni do kraja. Ali zaista jesu načeti. Puno toga smo prošli i nismo imali dovoljno prilika da se odmorimo od toga, da, se, da da nekako prođe vrijeme i da se stabiliziraju stvari, nego je sad opet nekakva nova situacija za nas i moramo se ponovno suočiti sa nekim stvarima povratkom u realitet, povratkom u nekakav život. Mislim, Velikom dijelu ljudi se stvari polako vraćaju u normalu, ali bismo rekli da je velik broj mladih osoba, ja bih reći ono, svi školarci se još, većina njih nije vratila u školu, od prvo do četvrtog je mali broj djece, ali imamo djecu od petog do osmo koje se nije vratilo, koje se nisu vratili u školu, studenti školce, koji se, snjoškolci koji se nisu, maturanti koji trebaju upisivati fakultete, svi njihovi roditelji koji se prilagođavaju nekakvoj vrsti rada, da li još uvijek rade po nekakvim smjenama, A, B, tim ili kako god, na koji god način, ali to je jedna prilagodba koja nije završila za nas stvar, za napravo nije gotova, a pri tome ono što zapravo nas kao ljudsku vrstu malo izdvaja je to da možemo vidjeti puno unaprijed, odnosno zamisliti stvari puno unaprijed i slušamo i čitamo šta će biti na jesen, kako će to izgledati, hoće li doći novi val. Svi se zapravo pribojavamo toga na neki način, iako mislimo da je sad ovdje nekakva fizička ugroza prošla, imamo još ovaj prizvuk šta će biti sa možda kakvim potresom, hoće li tako nečega biti, a i naravno šta će biti... Egzistencijalna pitanja nas muče. Tako je. I naravno ovo što brojni ljudi sada isto moraju iskusiti, odnosno doživljavaju, jest. upravo to da ne znaju je li njihov posao zaista, zaista siguran ili već imaju naznake da nije siguran ili gledaju oko sebe u svom kolektivu nekakva otpuštanja što zapravo ponovno izaziva ja bih rekla nelagodu, strah, strepnju i tako dalje. Još mi nešto voljela nadodati, a to je meni se čini da sada smo u situaciji kada se ja bih rekla još lošije komunicira. Da smo kad smo bili u izolaciji, da je nekako situacija bila iako jako hektična, ali prilično jasna kako se komuniciralo to, to, prema da. nama. Sada je zapravo puno više nepoznanica kako će se stvari vraćati u normalu kako će to izgledati mislim sada od nekakve najviše razine nekakvog državnog vrha ili nečeg toga ne ulazim u ta pitanja nego mislim da upravo na ove nekakve manje poruke koje pristižu od poslodavaca vlastitih od škole od ne znam ministarstva što se škole tiče roditelji su zbunjeni oko toga kako će izgledati upisi u srednju školu kako će zapravo izgledati matura Dakle puno je tu nepoznanica i sad sad kreće na vidjelo ovaj dio da su svi zbunjeni donekle i da više kao da nemamo kapaciteta biti jasni, otvoreni, transparentni, iskreni, pa čak i reći nekad loše vijesti, ali na, na jedan pažljiv, ali iskren način. Evo. Pa to zapravo jest ako nekako je u to vrijeme izolacije, pravila su bila vrlo jasna. Sjedite doma, ne izlazite van, nema nikakvog kontakta, morate poštovati određena pravila, znali smo točno koja su, mm -hmm. a sad ih više nemamo tako jasno postavljeno. Znači zaključujem iz ovoga što ste rekli da nekako je normalno da se osjećamo pomalo umorno od svega i da zapravo na neki način strahujemo. Ne, trebamo se brinuti što smo manje više svi na neki način potrošeni. Tako na je. Da. Tako je. Jer I vi i ja smo se danas susreli tu i zapravo smo se pogledali hoćemo li se rukovati ili nećemo. To je nešto na što prije ne bi nikad trošili energiju. Mislim, znali bi da ćemo si pružiti ruku bez ikakvog problema. Sad je to nešto gdje ja ne želim vas uvrijediti, vi malo mene. Jer hoće li sad pomisliti da ja možda nisam normalna, ako se sad ne želim rukovati, a nula imamo novo Ili a opet ja po, po drugoj strani hoću si... li vas ugroziti, možda je. se vi nelagodno osjećate. Tako da, je, da. tako je. Zapravo nekako i pazimo jedni na druge, ali i ljudi se osjećaju sad možda više nego ikad da ako se... Ako su ustrašeni, da su dodatno stigmatizirani. Da neko će reći, ne bi ti prišla blizu, da će ovaj reći, ma kaj god, kaj, mislim, kakve gluposti sad govoriš, mislim, pa nema, ili vidiš da nema više tako nečega. I ja bi rekla da, smo, da je sad razdoblje kada smo prilično neosjetljivi možda na ljude koji i dalje imaju povećanu razinu straha od nečeg za što vidimo da se ugroza zapravo smanjuje. I tu su ljudi također izloženi nekom osjećaju da, da do sad su mogli, ja bih rekla, javno paziti na sebe, a sad nekako malo ispipavaju teren gdje je primjereno, a gdje nije i kakvi će ispasti negdje. Što je zapravo boje se nekakve evaluacije od strane drugih, što nam je i tekako važno i naši svi socijalni kontakti su nam i tekako važni, od, vrlo važni za naše mentalno zdravlje. Ali bih ja ovo voljela naglasiti, važno nam je i iz perspektive toga da e, su ti svi socijalni odnosi sada bili e, na neki način promijenjeni. Družili smo se na brojne druge načine i nisu bili onako kvalitetni kao što smo htjeli. I sad kada oni napokon postoje i kada se možemo približiti jedni drugima, postoje nekakve razlike i neke ljude je strah i bilo bi dobro kada bismo imali na umu taj dio da poštujemo da ako neko drugi ne prati naš tempo popuštanja mjera, sad ću reći ovih mm -hmm. raznih drugih mjera, da nekako taj dio poštujemo. Ovo vrijeme koje je iza nas je zapravo bilo to vrijeme izolacije, distance, mm -hmm. a preduvjet nekakve zapravo intimnosti i zdravog seksualnog života je bliskost. Mm -hmm. E pa zato kako je zapravo ova situacija djelovala na našu intimu, na naše odnose? djelovale na različite načine. Ja bih htjela reći, dakle, mi smo upravo napravili istraživanje koje ne obuhvaća puno rezultata vezanih za seksualnost. Dakle, riječ je o istraživanju nas 13 psihologinja, profesorica i asistentica sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, riječ je o jednom velikom istraživanju koje je obuhvatilo različite skupine, odnosno bi rekla, populacije te umirovljenika, studenta, roditelja, djece. Brzo ste djelovali. Da, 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 da. I to je sad već se otprilike mjesec dana prikupljaju ti podatci. Sad smo zapravo prestali sa tim prikupljanjem podataka. Imamo velik broj sudionika i naravno ispitali smo i um, naše ključne nekakve teme su bile i mentalno zdravlje, tako da imamo podatke oko toga. E, vrlo rado ćemo to podijeliti sa drugima. Naše istraživanje se zove kako smo, kako smo svi mi naravno u ovoj cijeloj situaciji. To nas je sve skupa interesiralo. I, e, što vam je pokazalo tema, kako smo? <laughs> je, tako je, da. Pokazalo nam, pokazalo nam je da postoje e, posljedice po mentalno zdravlje i da zapravo je ono e, lošije nego što je bilo. Uh, detaljnije te sve rezultate ćemo prikazati. Ja sam htjela iz toga sada izvući prvo ovaj dio ne, o uh, oko, Tako oko seksualnosti. Mi smo pitali sudionike, odnosno uh, odrasle ljude koji su u ne, dakle, imaju seksualnog partnera u nekom trenutku uh, tog uh, razdoblja izolacije. Uh, pitali smo ih koliko, su, koliko se promijenilo zadovoljstvo njihovim seksualnim aktivnostima, koliko se promijenila kvaliteta seksualnih odnosa, i koliko se promijenila njihova seksualna želja. Naime, ono što smo dobili je da gotovo nešto malo više od 50 posto ljudi je izjavilo da se ništa značajno nije promijenilo u njihovom seksualnom odnosu, što je super zapravo jedan rezultat. I ono što ne možemo pretpostaviti da je drugih 50 posto lošije. Dakle, ono što hoću reći je dakle, kada gledamo situaciju o, o seksualnom zadovoljstvu i kvaliteti onda vidimo da zapravo gotovo 30% ljudi iskazuje da im se smanjila kvaliteta i zadovoljstvo seksualnim odnosom, a oko 25% njih da se smanjila seksualna želja. Pri tome nešto više je to izraženo kod žena. Dakle, ovo sa seksualnom željom što je i očekivano. Dakle, a kako žene, to tumačite? Da. Pa gledajte, žene općenito imaju nešto nižu seksualnu želju nego što imaju muškarci. I kod njih je seksualna želja uh, upravo uvijek ja bih rekla ono najranjiviji faktor. Ako će se nešto, nešto poći po krivu vezano za seksualnost, onda je to uh, seksualna želja. Odnosno, ajmo reći ovako, ako se bilo koji stresor na kalemi u životu žene, on će puno prije se manifestirati u vidu pada seksualne želje nego u nekom drugom seksualnom funkcioniranju, što se kod muškarca nužno neće tako manifestirati. Može će se manifestirati na nekakav drugačiji način, ali ne nužno na padu seksualne želje. Iako i kod jednih i kod drugih vidimo da postoji e, ono, pad seksualne želje u ovim trenucima svakako, ali kod žena nešto više. I to je zapravo neko meni sasvim jedan logičan nalaz koji smo našli. Ali ono što smo našli, još što bi voljela reći, je da postoji pojedinci koji su, kojima je poraslo zadovoljstvo i kvaliteta seksualnim odnosima u ovoj situaciji. I ono što bih voljela reći je postoji oni čija je želja bila veća. E sad, da se ne bi sada poveselili oko toga kako je to bilo zapravo krasno kad smo jako blizu jedni drugima onda želja raste da ima tih pojedinaca i parova koji su trenutno kad su bili sad skupa imali više prilike biti blizu i imati više seksualnih odnosa e, i htjeli su to više ali ovo se puno više odnosi na ljude zapravo koji nisu živjeli trenutno odnosno u izolaciji su bili razdvojeni od svojih seksualnih partnera to je većina ljudi koji su mladi naši studenti najčešće ja bih rekla ljudi koji imaju koji jednostavno ne žive sa seksualnim partnerom nego žive razdvojeni koji su tek nekog friško upoznali možda netom prije nego što se ova cijela situacija izdogađala i ljudi koji imaju onu ljubavnika ili ljubavnicu, mislim negdje na nekom drugom mjestu. Dakle, to su osobe koje kažu da im je kvaliteta seksualnih odnosa pala zato što ih vrlo vjerojatno nisu imali. Ali to je ujedno i ona populacija koja kaže da im je seksualna želja porasla, ali to je zato što zapravo nisu imali dovoljno seksualnih kontakata koje su željeli ostvariti u tom trenutku. A, možemo li onda nakon ovog perioda korone, što ste isto spominjala kao nekako mogućnost, očekivati neki baby boom nakon toga? Pa ja zapravo ne znam da, da li bi mogli očekivati baby boom. Ja mislim da uh, svi oni koji promišljaju, uh, a danas nije baš jednostavno reći, pa, ajmo imati još dijete, mislim da ljudi pažljivo razmišljaju o tome što znači. Većina možda razmišlja o tome što znači donijeti dijete na svijet i koliko tu treba i resursa. Pogotovo ovakav raz... svijet. Da, pa evo upravo ovo je jedno da. dobro pitanje. Ljudi će se sigurno pitati ne znam što mogu očekivati, što se može dogoditi, imamo li ekonomsku stabilnost, možemo li mi to kako će sve to proći za nas. Mislim, onaj pogled na mame koje su rodile sa svojim novorođen, novorođenom djecom u Petrovoj vani je zbilja ono prizor da se čovjek smrzne od toga da si pomisli joj sva sreća, Majko Mila, ono da nisam. Zamisl da sad imam malu bebu i da sam bila u toj situaciji ili tako nešto, zapravo kao nekakav na, najgori osjećaj da, da ima tako neko malo bespomoćno stvorence i biti tako zapravo u nekakvoj situaciji ugroze. I mislim da je zapravo to nešto što ja nisam sigurna da li možemo očekivati baš baby boom, neki pak drugi prognoziraju da možemo očekivati povećan broj rastava braka, odnosno rastava odnosa. I to se govori, da smo sad zapravo upoznali je. jedni druge tek u ovoj izolaciji. Pa to je donekle, ja bih rekla možda i istina, ali ja volim reći, jer sam negdje i pisala o tome, mi imamo tendenciju vraćanja u nekakvu našu ravnotežu. Dakle, kad se sve ovo ružno izdogađalo, mi se zapravo imamo potrebu približiti onom s kim smo i kog imamo trenutno ovdje, jer nam je jer je ugroza strašna bila i kad smo se približili bili, bili smo si blizu da si pomognemo ali nismo si bili blizu da se poželimo nego smo si bili blizu jer mi je trebalo pomoći jer, jer sam ja kao mama troje djece isto trebala u tom trenutku još dvije ruke sa strane i bilo mi je to važno da imam partnera na kojeg se ja sad mogu osloniti da se mi ne znam šta spasimo ali zapravo kada to prođe i kada se odnos vrati u u nekakvu stabilnost, kada, ne odnos, nego kada se situacija počne vraćati pri nekoj stabilnosti i odnosi kreću ka toj stabilnosti. Sigurno je da odnosi koji su bili loši i u kojima je bilo niz frustracija i u kojima je bilo, ja bih rekla, čak možda i ono teškog osjećaja uopće da mogu biti s tom osobom blizu, da je bivanje u istom prostoru bilo zaista teško. Naravno, mi smo jako da, puno slušali... Da, smo svi o porastu nasilja tako, u obitelji, je. Smo, tako je. Mi smo puno svjedočili trenutno i o tome da, u, da je e, mladima, ali i naravno partnerima koji se nalaze i u obiteljima i u partnerstvima u kojima postoji nasilja, u kojima postoji razno raznih oblika zlostavljanja, e, zapravo situacija strašno pogoršala. Tako da s te strane e, jako mislim da smo sa različitim pričama i ovisi o tome s kakvom smo pričom ušli u ovu ovu cijelu priču izolacije. Da, ovično, dakle, da. tako da, ja mislim da se ona samo podebljala. Nekome kome je bilo dobro, možda je postalo još malo bolje, ali nekome kome je bilo loše, to se sigurno sada samo dovelo, ja bih rekla, ne bi do potpunih ekstrema pa sad ovi rade djecu, ovise silno sigurno razvode, ali su to bili sigurno značajno veći izazovi za sve odnose koji su već ovako onako bili negdje naći. Ali mi imamo podatke i za te partnerske odnose, međutim ja vam danas ih nisam uspjela donijeti. Ali Čekat ćemo biće, ih sa zanimanjem. Biće, da, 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 da. i ti odnosi pa ćemo čuti više Čućemo o tome. To? Da. A što je sa samcima? Kako su, imate li možda tu nekakvih informacija, kako su zapravo oni prebrodili to vrijeme krize? Možda je njima zapravo bilo i najteže jer to je stvarno biti sam u četiri zida. Je li se taj nekakav njihov seksualni život kao što se puno toga preselilo online, preselio online? Pa sad, mislim, ja ću reći ovaj dio da smo mi uvijek sami ono koliko želimo biti sami. I nekim pojedincima uh, moramo biti otvoreni oko toga, je ovo bilo pa jedno fino razdoblje. Zašto to kažem? Zato što postoje ljudi koji su prilični introverti, koji nemaju puno prijatelja ako imaju možda jednu, dvije osobe s kojima se druže ikad. Jel, od toga niko od njih možda nije neka baš bliska veza. kažem veza, mislim prijateljska veza. Koji nisu u vezi, koji nemaju niti potrebu baš puno imati nekako ljude oko sebe i neko da im je stalno blizu. I malo im to i nekako smeta i narušava njihov mir. Vole biti sa sobom, sa svojim knjigama, sa svojim poslom, s nečim što rade. I zapravo i ovaj dio je došao kao ono baš mali, mali odmor i zapravo i da, da uopće ne mora biti u tom socijalnom svijetu. Jer tako da s neke strane mislim da je nekim ljudima to možda bilo i sasvim ok razdoblje, da ne kažemo sad da, da je svim samcima nužno bilo loše. Međutim, ljudima koji imaju potrebu i koji su, ja bih rekla, ovo vole se osloniti na druge, trebaju im drugi. Uh, druženja, bez druženja si ne mogu zamisliti vikend ili ništa takvog tipa, oni su sigurno bili donekle, ja bih rekla, uh, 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 usamljeni više. Usamljenost je sigurno bila njihova tema. Uh, osjećali su se vrlo često ako su u obiteljima u kojima baš nemaju nekakve pretjerano dobre odnose, govorim sada o mlađim ljudima koji jednostavno su orijentirani više na svoje prijatelje i poznanike, ja bih rekla da je tu situacija bila upravo takva da su oni bili potpuno i neshvaćeni i usamljeni i mi smo imali na našem fakultetu otvorene dvije linije za pomoć, psu, pružanje psihološke pomoći u krizi svim našim zaposlenicima i studentima i ja bih rekla s te strane dosta je studenata zvalo upravo iz tog razloga da su kod kuće, da se teško mogu, da ih roditelji ne razumiju, da ne stižu obavljati svoje studentske obaveze, da im je prilično teško da se ne mogu družiti sa svojim prijateljima, odnosno da je to cijeli online dio priče, okay, da su se snašli u tome ali da im zapravo nedostaje njihov život. Oni su se vratili najčešće kućama i tako dalje. Dakle, njima se zbilja ono isčašio njihov život iz onog na što su navikli. I nije im bilo jednostavno. E, dakle, hoću reći, nisu oni samci u tom času bili, ali jedan dio da. I jedan dio ljudi koji su bili zbilja potpunosti sami, Uh, su zaista imali ovaj osjećaj da se nemaju na koga osloniti i on, što se tiče ovog dijela kako, uh, na kojem sam ja radila telefonu, to su zapravo bili najčešći pozivi. Dakle, da se s nekim podijeli muka i tuga i strahovi vezani bilo za ovu situaciju, bilo za potres. Sad je bilo najintenzivnije zapravo. Puno smo slušali o tome zapravo da je pritisak na vas i na vašu struku, da su vam se ljudi puno više obraćali. Je li to istina? Ja. Doista tako. Je li ja. vi to osjetite u svom poslu? Imate li više zapravo poziva u ja. pomoć na neki ja. način? Da, ljudi se više javljaju, ljudi trebaju pomoć. Čak i kada nisu u krizi, bi rekla, imaju potrebu osobito neko koji je ranije koristio nekakve neku pomoć psihologa, bilo da se radi o nekakvom psihoterapijskom radu ili savjetovanju, taj netko ima svijest o tome da ovo nije dobra situacija za njega i da ako je imao potrebu da bi ipak trebalo sad nekako ne zapustiti stvari, nego javiti se, proći kroz nešto što mu se događalo. I to su dobri mehanizmi. Ja mislim da bi nam svima trebalo sada da ne kažemo samo olako joj, ovo smo preživjeli ajmo dalje. Ajmo dalje, idemo raditi, zatrpati se u posao i zapravo ne govoriti o ovom razdoblju i reći ma nemoj sad više vraćati se na stranu samo kad se prisjeti mi je muka. Da mislim da je važno da o tome pričamo, da je sad opet prošlo dovoljno vremena i da bi bilo važno podijeliti sa prijateljima i kada se ja vjerujem da sada i vi možda imate te, ta iskustva kad se sad s nekim nađemo kog iako smo se čuli telefonski u brojnim situacijama ali kad se nađemo onda kao da ne možemo a da sad ne prođemo kroz sve ovo što se sad događalo i kako smo doma uspjevali i kako nismo uspjevali i s čim smo bili frustrirani i s čim nismo jesmo i kako to ide i sad smo evo tu prije nego što smo krenuli isto Ista, apsolutno zapravo krenuli onda odmah u to i to je zapravo to je nekako znak da mi imamo ja bi rekla ovu jednu malo kao, kao neku spontanu rehabilitaciju koju si radimo. Razumijete? To Upravo je... razmišljam o tome dok to govorite da zapravo ja uživam u ovom trenutku i sve što govorite mi je kao melem na ranu. Ne doživljavam ovo kao intervju, da sam novinarka, <laughs> nego zapravo malu psihoterapiju i rehabilitaciju. Tako da hvala tako vam je, na tome. Tako da, tako da ako ono, svi to rade to je zapravo ono dobar put jer mislim mi kroz ovo, ovo moramo prepričati. To se nama mora posložiti. i to ne jednom. Dakle, slažem se da nećemo mi biti uvijek ti koji ćemo pričati i zamarati sve druge. Dakle, moramo čuti tuđe priče. Ali zapravo upravo to dijeljenje, kada drugima pričamo i kažemo koliko nam je bilo teško, je nešto što je važno. A sada, više nego ikad, je prilika da svi smijemo reći da nam je bilo teško. Jer, znate, kada život ide normalno i onda kada se ljudi neki žale vrlo često će reći ali drugima nije tako i ja često ljudima znam na to reći kako znate da drugima nije teško pa nije on se nikad ne žali on nikad nema ništa za prigovoriti i zapravo iz te perspektive izgleda kao da neki ljudi odaberu strategiju neću se žaliti jer onda ostavljam bolji dojam ili žaljenje je samo za slabiče ono mi svak se žali što mislim on od toga imaš sam se uvučeš u negativu Dakle, i onda ljudi imaju tu ideju. Sad je jasno ko dan da nam se svima istovremeno izdogađalo nešto strašno. I zapravo pričati nekome i reći nekome i kako je tebi bilo da taj neko sad kaže ne, meni skroz ok, super, ništa nije bilo. Zapravo zvuči nestvarno. Ne, ne, I taj, i ne, taj dio je neautentično skroz. I sad je baš prilika da se jadamo jedni drugima. Kažem, jadamo ne, ne ono tešku kuknjavu, ali da prepričamo naša teška iskustva. E sad, to mi je sad zanimljivo, znači to je trenutak kad trebamo otvoreno govoriti. A kada govorimo zapravo o intimnosti i seksualnosti, pa evo je u sklopu ovog istraživanja koje ste spomenuli, koliko smo tu iskreni, koliko smo spremni otvoreno i iskreno govoriti o svojim seksualnim odnosima da. ili nam je to još uvijek tabu pa ne želimo se baš i pretvarat ćemo se da je malo to bolje nego što možda i jest. E, pa ono što bi ja rekla je dakle, da smo i tekako spremni pretvarati, ali ja bih rekla spremni smo sa iskreno razgovarati ovisi s kim. <laughs> Aha, dobro. E, ja imam tu sreću. Ja zapravo zbilja mogu reći da je to divan poziv. Ja radim kao psiholog i radim kao seksualna terapeutkinja. Ja razgovaram s ljudima o njihovim ogromnim mukama u području seksualnosti i mogu reći da si nekad međusobno partneri nikad ne kažu ništa o vlastitoj seksualnosti i o tome kako doživljavaju seksualni čin i seksualni odnos i cijelu vlastitu seksualnost između sebe. sam imala ljude koji sjede ispred mene koji se nakon 12 godina veze, braka, seksualnih odnosa tek prvi put kažu šta je to što im nije dobro. I e, zapravo to govori o tome da, smo, da je to jedna tabu tema mislim, nekad i između partnera. A kamo li ne za prijatelje, e, roditelje, ne znam, koga god. Dakle mi zapravo bismo rekli da nemamo baš puno ljudi s kojima bi mogli otvoreno dijeliti o vlastitoj seksualnosti i nikad nismo naučili da je o tome u redu pričati. U školi smo mladima danas rekli da to više nije važna tema jer ono malo zdravstvenog odgoja što smo imali u našim školama je otišlo. I sumnjam kada će se i hoće li se ikada vratiti. A to je izuzetno važno. Time mi mislimo da to mladi ne vide ili da ne shvaćaju da je to nestalo iz programa oni će time dobiti jednu poruku a to je da to nije važno i da se o tome ne govori dakle ja sam na svoje uši čula dječaka u sedam razredu koji govori da se o seksualnosti ne treba razgovarati jer to ubija svaku romantiku dakle kada imate mlade ljude male ljude koji još nisu ni ušli u svijet dakle odrasle nekakve seksualnosti u kojoj će dakle ima već sad nekakve vjerovanja i stereotipe o tome da se o tome ne govori, da se o tome nema šta pričati, da dvoje brojni ljudi dijele taj mit da ako smo mi zapravo srodne duše, pa mi to moramo osjetiti, mi, mi se moramo jednostavno moći prepoznati u tome. Nemamo, ne, ne treba se o seksualnosti govoriti ni između partnera, a kamoli izvan toga. I zapravo način na koji ne samo ne dobivamo više nikakve poruke niti u našem obrazovanju, što bi bilo za svu našu djecu i mlade, mi ne dobivamo poruke niti u našim obiteljima. Kada dogodi se nekakva scena na televiziji koja ima nešto erotsko u sebi, okreće se program, o tome se šuti. I mi iz psihologije znamo da se ponašanja gase onda kada ih ignoriramo i da su to zapravo loša ponašanja. Dakle, kada mi izignoriramo da se uopće išta događa, što će naučiti mladi o tome? Da je to nešto što ne valja. A kada budu otkrivali vlastitu seksualnost sami sa sobom, gdje ih niko neće na to uputiti, oni će sigurno osjećati krivnju. Mi danas imamo podatke koji nisu iz uh, ovog istraživanja da nakon masturbiranja gotovo polovo, polovica ljudi osjeća krivnju da nakon seksualnog fantaziranja gotovo svaka četvrta osoba osjeća krivnju znači krivnja sram to su gotovo kod dominantne emocije koje se vežu za seksualnost a seksualnost i seksualno ponašanje i naše seksualne potrebe nisu ništa drugačije od naših potreba za hranom za snom ili za bilo čim drugim i s te strane zapravo smo, ja bih rekla, tu društvo onako značajno zakazali. Pa jesmo li onda zapravo nazadovali da govorite o ovakve stvari? Mislim, nekako smo mislili da je doba seksualne revolucije jesmo. davno iza nas. Jesmo, jesmo. Dakle, nakon seksualne revolucije zapravo idemo nizbrdo. Idemo u veće puritanstvo nego što smo ikada bili. Dakle, tu postoje nekakve jasne tendencije da se ide u tom smjeru. Mi ono, smo zapravo konzervativnije društvo, postoje jasne struje koje nas i guraju u tom smjeru. Uh, mislim, tu su ne, nekakvi interesi koji, u kojima zapravo želimo puno više da su neke druge teme zastupljene u ona obrazovanju naše djece nego uh, da je to uh, učenje o vlastitom tijelu. Vi sada imate i deklaraciju koju je donijelo uh, svjetska asocijacija, uh, seksološka asocijacija koja ide u smjeru toga da zapravo pravo na seksualni užitak je nešto što bi se trebalo promovirati. Dakle, mi govorimo trenutno da mi u svijetu danas, 2020. godine, moramo promovirati da je u redu i da je normalno i da svi ljudi imaju pravo na seksualni užitak. Da seksualnost nije stvar reprodukcije i da kada govorimo o seksualnosti da se ne bavimo samo rizicima i da se ne bavimo samo kako spriječiti mlade da imaju takve odnose nego zapravo da ih učimo užitku jer to je nešto što je dio seksualnog zdravlja a seksualno zdravlje je dio mentalnog zdravlja i ako hoćemo odrasle samosvjesne mlade ljude koji su između ostalog i mentalno zdravi onda trebamo brinuti o seksualnom zdravlju a seksualni užitak je jedan aspekt toga po vama kako se dogodio taj preokret da odjedanput tako postanemo konzervativniji nego što su možda bili naši roditelji ha gledajte mislim meni je teško govoriti, dakle ja sam psihologija, ja se puno više bavim ovim psihološkim procesima nego sociološkim ili bi rekla društvenim pa i onda i političkim. Ali vi imate nekakve ideje kako je do toga došlo? Pa ja bih rekla da je to dolazi naravno sa ja jačanjem više ovih konzervativnih struja u društvu. Dakle, i dakle, crkve i dakle, svih ovih tradicionalnih imamo um, niz udruga koje promoviraju toga da zapravo bi možda trebalo uskratiti neke ljudske slobode oko toga ko, ko ima pravo stupiti u brak i ko nema pravo stupiti u brak. Velik broj naših mladih se sigurno zbog toga osjeća jako loše. Mi ne znamo koliko naših dakle, mladih, a onda i odraslih, koji su homoseksualne orijentacije zapravo imaju osjećaj da su zbog nečega onda jel, stavljeni u drugi plan ili da su građani drugog reda ili da nemaju ista, jer nemaju ista prava kao i drugi. Mi imamo velike probleme oko toga da nam e, dakle, isto e, spolno partnerstvo ima pravo na udomiteljstvo ili posvojenje djece. Dakle, mi smo zapravo e, po pitanju brojnih ljudskih sloboda nazadujemo, bih rekla. I na neki način s te strane ne vidim kako se upravo to ne bi reflektiralo i na cijelo područje seksualnosti. Imamo puno pitanja oko e, toga šta će biti sa nekakvom e, zakonskom regulativom oko pobačaja. Tako da mislim tu je zaista jako puno toga što zadire u područje i seksualnosti. A ono povrh svega što bi rekla je zapravo ideja da ono malo, malo, malo znanja kojeg bi učenici dobili u okviru zdravstvenog odgoja je upravo uklonjeno. Dakle, s te strane mi ne bi rekla slučajno dolazimo do tuda. Mi dolazimo tuda sa nekakvim odlukama, odlukama koje dolaze sa viših instanci i protiv kojih se očito nije jednostavno izboriti. Hajmo sad malo biti zapravo mi edukativni. Što je to zapravo seksualna terapija? Tko k vama dolazi? Ok, seksualna terapija je zapravo jedan oblik psihoterapije, odnosno razgovora. To je način rada sa ljudima koji imaju seksualne probleme, bilo koje vrste, koji onda se, dakle, dolaze, javljaju se i najčešće se radi u partner, paru, dakle, oboje, bilo da se to heteroseksualni homoseksualni parovi um, koji dolaze onda zapravo i razgovaraju uh, o vlastitoj seksualnosti problemu i postoje već ono, ja bih rekla znanstveno dokazane ili uh, utemeljene prakse kako se radi sa ovisno sad s kojim od problema. Uh, dakle koji se... su neki najčešći mm. problemi s kojima ljudi dolaze k vama? Uh, pa dakle što se tiče najčešćih seksualnih problema kod žena, to su smanjena seksualna želja i uzbuđenje i dakle nemogućnost postizanja orgazma. Nešto manje žena, ali isto ne smijemo zanemariti, ima i veliki problem doživljaja boli pri seksualnom odnosu. Kod muškaraca, iako bismo svi rekli kad bi ja vas pitala koji je najčešći seksualni problem onda biste vjerojatno rekli erektilna disfunkcija. To je problem zbog kojeg se muškarci najčešće javljaju. Ali zapravo najčešći problem seksualne prirode kod muškaraca je prijevremena ejakulacija, odnosno prijevremeno svršavanje. E dakle to su zapravo dva najčešća nekakva onda problema, prijevremena ejakulacija i erektilni poremećaj. Makar i kod muškaraca možemo imati i druge probleme poput smanjene seksualne želje, odgođene akulacije i druge. I naravno i boli prilikom seksualnog odnosa. Ali zapravo ovo su za muškarce, odnosno za žene, um, da naj, najčešći seksualni poremećaj. Ono što je važno za reći je zapravo da uh, to i nije tako rijetko. Uh, 25, otprilike tu negdje, 25% ili bismo mogli reći svaki četvrti, muškarac i žena tijekom proteklih mjesec dana je imalo neku seksualnu smetnju. Dakle, kad kažemo tijekom proteklog mjesec dana, to ne znači da ima zapravo poremećaj, da je poremećaj u pitanju, ali dakle, da je imao problem sa nekim od ovog što sam navela, s nekom seksualnom funkcijom. I kada bi to potrajalo duže, tipa šest mjeseci, možda bi smo mogli onda govoriti o ozbiljnim problemu, odnosno poremećaju. I kada to traje kraće, kažemo nešto da je riječ o smetnji, pri tome je važno samo za reći da e, nekad ćemo apsolutno ne raditi ništa kod takvih ljudi jer ćemo reći gledajte sad, mi u redu da ste sad u ovoj situaciji ne znam, bez seksualne želje ili da se dogodilo ovo ili ono sa seksualnošću. Ali ipak pomoć tim nekim pojašnjenjima. ali ćemo tada normalizirati tu situaciju. Nekad se ljudi znaju uznemiriti šta se događa, ali zapravo mi vidimo da je, ajmo reći, sve u redu. Ono što s druge strane se može desiti je da, i to vrlo često bude, da ljudi potraže pomoć tek nakon dugo, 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 dugo godina i obrazaca jednote istih u seksualnosti i onda zapravo dođu i kažu dajte vi sad nama pomognite. I tada zapravo ja bih rekla, nije jednostavno prionuti jer osim seksualnosti u partnerstvu se događa još puno, puno toga. I dakle ljudi kažu pa dobro, nije li seksualna terapija zapravo partnerska terapija. Gledajte da, moguće je da se tijekom otkrivanja problema na seksualnosti otkrije cijeli niz drugih teškoća u partnerstvu. I da zapravo partnere tada treba poslat prvo negdje da se razgovaraju i da kao partneri riješe svoju teškoću, a da onda zapravo porade na seksualnosti. Jer što se može desiti? Oni mogu zapravo uh, izgraditi kvalitetniji odnos, a sasvim, samim time se to može i reflektirati na seksualnost i taj problem se nekako ili ublaži ili nestane. Uh, s druge strane imate Parove koji zapravo imaju dobre odnose, imaju dobro partnerstvo, ne, ne žele se razići, vide puno toga kvalitetnog, ali iz nekog razloga seksualni odnosi su im nekvalitetni i ja bih rekla, puni su možda nekada i očaja već i tuge i razočaranja i pokušavanja na razne načine što nekada može dovesti do toga da to par na kraju u potpunosti razdvoji i to je ono što kažemo seksualnost sigurno nije presudan čimbenik, ali izuzetno važan i zapravo seksualnost ako je partnerima relevantna, onda je zapravo važna da i oba partnera na neki način budu zadovoljni time. To ne mora značiti da oni moraju imati uopće seksualne odnose, ali ako su oni dogovorno u redu s tim, onda je to njihov seksualni život. Donekle aseksualni, sa puno drugih nekakvih partnerskih momenata, ali je to to. Malo je takvih parova, naravno. Ali ono što hoću reći je, nije važno koliko partneri imaju seksualnog odnosa, nego da su zapravo kompatibilni po tome što žele, koje su im preferencije i to je ono što najčešće vidimo da, je, da nije slučaj jel? da su zapravo partneri jedan želi više, jedan želi manje, neko želi nešto drugo. Kako onda postignete taj balans među njima. Pa zapravo to je teško. Zapravo se razgovara o tome na neki način, kada, osobito kada parovi dođu i razlikuju se u potrebi za seksualnim odnosima u smislu frekvencije, odnosno koliko je ta želja za seksom. Onda vrlo se često u seksualnu terapiju uđe na način da par Onaj u paru koji želi više kaže evo gledajte na moj partner ili partnerica ne želi imati seksualni odnos pa onda dođu oni i automatski se priča postavlja kao da onaj koji želi manje je zapravo onaj kojeg treba popravljati. Ja uvijek se onda našalim i kažem dobro a zašto vama jednostavnije ne bi smanjili želju? Onda taj koji ima veću kaže zašto pa mislim, pa, mislim moja je normalna. Ja kažem a šta je normalno? I zapravo to nas vodi cijelo vrijeme u jednu priču, ja bih rekla priču o što je to normala u području seksualnosti. Mi danas više nego ikad imamo potrebu odrediti što je to normalni seksualni odnos, koliko seksualnog odnosa je normalno imati, a koliko je previše, a koliko je premalo. Ono što bih ja voljela je da se oslobodimo toga i da razmišljamo o seksualnosti kao priči o različitostima. Seksualnost je priča o različitostima. I koliko ljudi ja ispred sebe imam, toliko različitih priča o seksualnosti imam. Meni je to fascinantno. Meni je to fascinantno čuti, vidjeti i to me zapravo otvara kao pomagačicu baš u smjeru toga da kada ljudi sjednu ispred mene ne, ne stavljam šablonu oko toga e a dobro ali daj ajmo mi ipak se svesna na tri puta tjedno jer znate istraživanja pokazuju da je to najzdravije pa sad ćemo mi toliko. dakle ono što je važno je slušati potrebe uvijek je problem da se potrebe razlikuju i da to treba nekako uskladiti pitali ste me sad kako to uskladiti tu treba biti vrlo vješt i zapravo za neko usklađivanje prvo treba partnere dovesti u situaciju da oni problem vide kao zajednički problem, a ne problem ovog drugog u partnerstvu. I ja vrlo često partnere pitam pitanje, ali da ste vi sad s nekim drugim u vezi ili da je vaša partnerica ili partner s nekim drugim u vezi, bi li taj problem postojao možda? Onda oni kažu pa možda ne bi. Pa što nam to zapravo govori? Da je to problem para. I ako je problem para, onda par treba sjest s jedne strane, a problem im je s druge strane. A nije par u krilu jednog od partnera. I to se zapravo upravo na terapijski način radi vrlo polako sa puno rada na jednom odnosu prije toga sa parom jer ti ljudi zapravo vama moraju vjerovati. Ne samo kao što mi vjerujemo kad nekom kažemo joj tužan sam, daj mi pomogni, daj mi razumi. To je jedna također potreba da vas neko razumije. Ali ja bih još rekla, ovo su teme u kojima je ljudima posebno neugodno pričati. Ja znam kad me ljudi nazovu na telefon pa me traže za pomoć, onda kažu Sigurno, ja sam vas gledao, znate ona vaša tema. Pa bi ja sad htio, ako vi slučajno znam ovoga, oko te teme, dakle, tako, tako kad započne razgovor i vrlo često znaju ljudi i se izražavati na način kada traže pomoć oko seksualnosti, da e, zapravo koriste riječi koje onda to nedovoljno jasno opisuju. Kad ih ja pitam koliko često imate seksualni odnos, onda oni kažu pa on koliko i drugi. Ja kažem A koliko to drugi imaju. Pa, pa znate, ono prosječno. I tako se zapravo mi lovimo oko toga dok situacija ne postane malo jasnija. I pri tome, ono što nam sigurno ne pomaže je da mi nismo seksualno obrazovani u smislu da ne, mi ne poznamo vokabular dovoljno dobro. Mi ne poznajemo uh, anatomiju vlastitih spolovila. Ljudi se ne znaju izražavati i ne znaju razliku između ejakulacije i erekcije. Dakle, mi smo neuka uh, populacija što se seksualnosti tiče. I tu leže veliki problem i kada vi hoćete osobi pomoći, osoba vam govori nešto, vi zapravo ne znate o čemu vam ona točno govori. Odnosno, osoba kaže, na primjer, pa tijekom seksa, evo, meni je grozno, ja više ne bi zbog toga, jer u nekom trenutku ja osjetim da, da mi nismo povezani. I onda ja kao, pa dobro, recite, a kako to osjetite da niste povezani, pa što se događa? Pa ono, pa znate, to je tako, neki osjećaj. I zapravo krećemo kroz jednu priču toga da se ljudi generalno teško izražavaju u osjećajima, a onda još u seksualnosti iznad toga. I meni treba jako puno vremena dok zapravo uopće shvatim što je to što se događa u tom času, u tom trenutku kad osoba zapravo nešto osjeti nelagodno u tom seksu, zbog čega onda kasnije počne izbjegavati tu seksualnu aktivnost, pa i tako dalje i tako bliže. Dakle, jednostavno, cijela ta tema seksualnosti je s jedne strane vrlo zanimljiva i ljudima puno znači kada dođu do, do pomoći, e, ja bih rekla, posebno muškarcima koji se muče sa erektilnom disfunkcijom, to nosi za muškarce posebno osjećaj srama, da ne kažem možda i stigme, uh, iako vide po reklamama niz preparata koji se nudi i očito da, kad to je tema, ali vi imate muškarce, osobito mlade, ono, studente, studentske dobi koji zapravo možda nekad ono, razviju neku erektilnu disfunkciju koji meni doslovno, ja ne mogu onda vjerovati u tom času, ali oni kažu rečenicu uh, ja mislim da sam ja jedini koji ovo ima ja kažem vidite vi reklame na televiziji pa mislim ne reklamira se nešto na televiziji radi jednog čovjeka radi vas ono čekaju vas cijelo <laughs> vrijeme Jel... Ali to opet dolazimo do toga da zapravo ljudi nisu obrazovani, da ne Tako znaju je. zapravo da. u čemu da. je problem i o čemu razgovaramo. Ne znaju. Ne znaju razgovaramo. I ja sam pokrenula izborni kolegi na, na filozofskom fakultetu psihologija seksualnosti gdje psiholozi, studenti psihologije, to je izborni kolegi, uče u području seksualnosti i na početku sam si mislila Ma da mislim da znači će njima predavati neke osnove podođa seksualnosti. I malo je ideja kada i oni dođu tamo da vjerojatno dosta toga već znaju. Jer zapravo znanje koje o seksualnosti imamo je iz vlastitog iskustva. Pa kao, mislim, kaže će me neko sad prepričavati kako se jede. Mislim, pa to, se, to, je, to znam kako se radi. Tako i ovo. Dakle, kada učimo o ljudskoj seksualnosti, zapravo na kraju dođemo do toga da moje povratne informacije od studenta su vrlo često upravo takve. Nisam zapravo niti znala koliko ne znam iz tog područja. Zato što je seksualnost područja koje je zasičeno, ono što volimo reći, implicitnim teorijama. Mi jako puno znamo o tome. Zašto? Zato što mi to radimo. Ali mi zapravo nemamo pojma o tome i nedovoljno učimo i nemamo dovoljno literature. I nismo naučili uopće proučavati područje seksualnosti iz bilo čega. A kamo li onda razgovarati o njoj, a kamo li onda pitati za pomoć uh, čak i u ranijim fazama. Tema je stvarno, baš što, što ste rekli, izimno široka i velika i ovaj je naš razgovor zapravo proletio. Za čas je sve to prošlo dok smo se dotaknuli, samo dotaknuli nekih tema ne i svakako poziva na sljedeći razgovor svemu ovome. Ali evo za kraj, dajte nam zapravo sad nekakav savjet najavljuju da to dolazi nekakvo novo doba, opet sad no, drugog možda vala ili nekakvi egzistencijalni problemi koji nas očekuju, kako da se nosimo sa svim tim, što nam je sad činiti u predstojećem periodu, pa kad govorimo i o intimnosti, a i općenito zapravo o, o naše, našoj psihi. Pa da, dakle ono što je važno je kao i u svemu do sada, ja bih rekla da je ovo razdoblje kada se ne donose velike odluke u smislu nema velikih, velikih, velikih promjena jer je zapravo s jedne strane neizvjesno. I upravo ako se donekle probamo ograditi od velikih promjena kojima nismo nužno primorani da idemo, tada kroz to razdoblje možemo proći na način da se vraćamo stalno u sadašnji trenutak. Razmišljati o budućnosti možemo ako nas ne stresira puno. Ali zapravo ići puno unaprijed znači zapravo biti tjeskoban. Pitanja koja počinju sa što ako, što ako i što ću ako kada su zapravo pitanja koje smatramo pitanja briga ili tjeskobna ili pitanja koja se vezuju uz anksioznost. Mi zapravo ne znamo šta će biti sutra, ali ono što imamo, imamo danas vi i ja evo ovdje u ovom prostoru. Vani je do prije par trenutaka padala kiša, sad već opet ne pada ja sam si u jednom trenutku pomislila ali nemam kišobran šta ću sada ali šta ću sada zapravo zbilja više nije relevantno jer vani više ne pada kiša i dakle s te strane ako probamo ostati u ovom trenutku i reći dobro gledaj, kad dođe taj trenutak kad budem izlazila odavdje vidjet ću da li imam kišobran ili nemam pa ću onda nešto ali u konačnici a šta sad mislim i da, pokisne, i da pokisnem nisam, nisam do sad sam pokisnula puno puta u životu i ništa mi nije bilo zapravo na neki način nas vraća u to ako sam sad u ovom trenutku dobro i na suhom sam i stabilno sam i ne puštam se sada u neke prevelike avanture što se tiče odluka da bi mi izazivali nove, nove, novu neku tjeskobu možemo ja bi rekla sačuvati dobar dio energije za ono što potencijalno dolazi bilo to dobro ili ne mi zapravo ne možemo predvidjeti budućnost ali ono što možemo je biti u sadašnjosti i to je nešto što se tiče i intimnosti. Mi ne znamo kakvi će naši odnosi izgledati u budućnosti. Ljudi si nekad kažu s tobom za uvijek, do kraja života, dok nas smrt ne rastavi i tako dalje i ne bude tako dakle ono što možemo je biti sad i ovdje u ovom trenutku i reći meni je sad ok ili lijepo mi je i sad, su, sad ću nastojati uživati sad ću uzeti vrijeme za sebe jer neću čekati neku posebnu priliku neki poseban dan ili bilo što drugo ono što možemo je na takav način uvježbavati nije jednostavno to nije nešto što ja kažem kao mislite pozitivno i to je to ostati u današnjem trenutku je važno, jer onda ne brinemo previše u ali ono što je važno je isto tako ne odlaziti puno u prošlost. Kad kažemo u prošlost, to znači onda ruminiramo, onda, onda prolazimo kroz to šta je moglo biti ili šta je još moglo gore proći za nas, koje bi gubitke onda tek imali. Dakle, imamo već dosta gubitaka i ovo trenutak u kojem jesmo, izdržavamo na neki način. Svaki odlazak puno unaprijed ili unatrag nas zapravo čini, ja bih rekla, da nam je teže, a onda nam sadašnjost prolazi. I ne živimo u ovom sadašnjem trenutku. Je. I Tako isto je, da. je zapravo sa seksualnošću i intimnošću u tom segmentu nekakvog uživanja biti sad i ovdje, a ne iščekivati šta će se dogoditi malo kasnije i evo upravo počinje opet kišaju. <laughs> Naći ćemo već <laughs> Naći ćemo nekakve kiše brane. <laughs> Jurin, puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Naša gošća bila je doktorica znanosti Tanja Jurin. Hvala vam što ste bili s nama naviđenje.